Na prvoj ovogodišnjoj sjednici vlade ministar zaštite okoliša i energetike Slaven Dobrović predstavio i dugo očekivani plan gospodarenja otpadom. Plan se temelji na kružnom gospodarstvu koje će omogućiti razvoj industrije recikliranja, otvaranje novih zelenih radnih mjesta i ispunjavanje preuzetih EU obveza u pogledu recikliranja. Važnije mjere iz plana su odvojeno prikupljanje na kućnom pragu, uvođenje stimulativnih mjera pri naplati javne usluge prikupljanja otpada prema sastavu i količini, te uvođenje naknade za odlaganje komunalnog otpada. Novi plan predviđa 90 reciklažnih centara za zbrinjavanje otpada koji nisu predviđeni u prostornim planovima lokalnih samouprava. Ja se nadam da je usvojeni plan gospodarenja otpadom potvrdio centre za gospodarenje otpadom, barem one koje su već u visokoj fazi razrade projekta, kao što je Lučino Razdolje u našoj županiji. Nadam se da će se ubrzati time procedura koju sad provodimo, a to je lokacijska dozvola. Župan ističe kako se mjesecima očekuje suglasnost ministra za dozvolu, što je preduvjet za raspisivanje natječaja za radove i prijemu na EU fondove. Fond za zaštitu okoliša i ministarstvo treba pomoći jedinicama lokalne samouprave, posebno onima koji to ne mogu sami, da nabave te uređaje za recikliranje, odnosno kante za odvajanje. I to je put kojim se ide, ali mi stojimo na stajalištu i to smo i rekli ministru i on se na neki način i složio da u svakoj varijanti ipak centar treba, jer ako odvojimo i 50% otpada, što je veliki cilj, opet 50% otpada ostaje koji se mora odvesti na konačno zbrinjavanje i konačnu obradu. Podsjetimo, Europska komisija još i u rujnu 2016. upozorila Hrvatsku zbog nedonošenja plana, zbog čega nam je prijetila suspenzija do 475 milijuna eura iz fondova Europske unije za projekte pametnog gospodarenja otpadom.